u ovom slučaju naš gdje se čovjek nalazi na istom mjestu gdje je bio Martin Sebor 300 godina u Na istoj točki. A ko je bio Martin Sebor? Pa lik je radio izvorni apsi, Jedan od jakih likova 300 godina unazad, na tom području. Na, na tom području u Češkoj? Tako je. A on je to radio ovak... On je bio navodno doktor istorije puko, ne znam sad koja je priča bila s tim. Međutim, 1993. Barnes Fader to kupio i nastavio sa svojim receptima i rasturio se u priču. Je li mogu puk zbog preveša to Mislim da nije bilo vezano s to neka tragedija u obitelji. Neki, nemam pojem. Neću lojstiti. Ne znam. Ok, a, a, tvoj mentor je... Kajla, kad, je on, kad je on došao u, Češku? On je u Češku došao 93. s ciljem baš da čopi. On je Amer, jel? On je tehnički norvežanin iz Bostona. čiji otac otac između ostalo tvorac navigacijskih sistema za opalu misije. To su luđavci, drugačiji malo ljudi. Da. Nisu se morali naći, jer on je meni, ja sam ga došao do njega 93. Ja ne znam gdje, ali mislim da je u nekom od ovih starih časopisa još kliki te pizdari, je neko stepo Martin Sebor priču i što sam kopat, to mislim da je znaš ti kaj pod internetom. to, to I došao sam do njega. Da bi mi... Ti si išao kopati i došao sam do njega. Došao sam do njega. A ja ti si ne, ali me zanimalo je ja se znao da nema veze s alkoholom. Alkohol ne pijem i ne zanima me uopće taj film. Idem i na živce, opće poviča, ne vem uopće shvatiti alkoholiče. Ovo ovaj je jedan drugačiji film efekt, jer istovremeno i on to što obradi radi u tijelu, gađa gaba receptore u mozgu koji su zaduženi da pale centre koji inače ne radi i tu dolazi tog jednog drugačijeg tranquilizacijskog efekta i ne pišem da za drugo stanje svijesti, svaki klijent možemo i potvrditi. Drugo stanje svijesti, yes. Viške piše na čašama? Create your own <laughs> yes. <laughs> to je to. I ti si, uh, ok, znači, proučio si malo, došli si do njega. Kako je? U klinac još. Kako ti uspio doći do njega? Kad je si s tebom telefono. telefonom? Telefonom. Šta se najavio, tiše tamo? Ne, nazvo čovjeka na telefon, ne, da mi se nismo bili do 2010. u živo. Mi smo ostali frendovi jer on je meni ponudio već godinu dana poslije toga da otvorim Hrvatsku. Ne, što nismo gledali ni Unija, ni Niš, hvala te. Tako da, ovaj, čekao me tehnički 17 godina. Čekate te 17 godina. Čekao me 17 godina. A, tražim neko ko to voli, koji će. Pa da, tak ja radim, tražim nekog ko to voli, ko će to razumjeti, i znat, prezentirati za Crnu Goru, Sloveniju i sve ove zemljice koje su pod, pod, ispod mene. Ja držim cijelu jugu. ne. E. Mi smo, smo ekskluzivni, zato to, to nije komercijalan, niti klasični alcohol i ne prodaje se po šopovima i policama, ne, Skolf, ne? To smo zdravi, He, to dijela od nas. Što je? E, a sad ovako. Mene zanima kaj se dogodilo kad ste se vi prvi put sastali. Prvi put? Da. Vej ja dolazi s gotovim ugovorom koji on već vidio na mailu. E, kuću, poznam čovjeka. Piše se kako hoću da radim i da sam jedini u tome. On je li taj jedni račin kako radim da? sve se došao, spao oko njega, uživo, vidio to mjesto. Bio sam u šoku kad sam prvi put išao tamo, jer Transilvanija je jebote. Ne, ne, mogu to opisati u većinu. Kam otvorio se više mi rop, neko. <laughs> ono. jesi tad, kad se došao kod njega, ona vjerojatno si još onda jako puno slušao o tome. je napis... jako je teško bilo izvući informacije. Tek kroz par godina sam imao pravu sliku pa do načina pripreme, i automatski veći respekt prema priči sa svoje strane. To se ima u startu, jer ako nešto ulazim i dajem onda sve od sebe, dajem svoju energiju, ne radim posao preko kurca. To se kaže, ne? Tako da, ali sam tek kasnije, tam negdje 15-16, da, u biti prvi tekst, prvi tekst je zašao 13. Od fiša tu sam dobio prvu sliku i pravo znanje i kaj se tu uopće dešava i to je, koliko je to staro, kako se to priprema, zašto je to tako, šta mora biti unutra i tako dalje, tako dalje. Međutim, i sam posao 2010. i proizvodi na početku s stvor, znači mi smo razmili tržište s Biterom, koji imao jedini tu i tujona u to vrijeme, ovo dana što pijemo je deset puta kompleksnije i jače. I jače. I jače, ali smo već onda s tim nabili na nos svima da to nema veze sa to, da je to kroz, kroz, kriva percepcija ljudi, visoki postotak alkohola, paljenje sa šećerom, odjebite ljudi. E pa, da, da. da je, e, to, to, Napunili su vam glavu, glupi ste svi, da ne kažem kak, kutate te medija, ne provjeravate uopće pozadinu malo dublje, misli sve tu podnoso sam treba naći prave stvari. Znači, to sam ti htio, maturalci u Španjolsku. <laughs> maturalci u Španjolsku. Kako ima posto alkohol, bude? alkohol. Imamo, os, imamo 8% izračunato tu u ovaj trenu u ovoj čaši. Ti treba popiti pet komada jebote da te udari alkohol u glavu. Ne možeš popiti pet fizički, jer ćeš spavat već na trećem, četvrtom. Ne? Drugo da razvučeš, ali i drugo ne smiješ mješati sa alkoholom, naravno. Jer to je čistač, ima tu svoju funkciju, svoj efekt i to je sve to vrđe mješće s drugim Mi ja, ja. smo zveknuli sad vodku našu, ali to je jedna vodka i to je isti špiri. Ja, Naravno, da. Ista izvorna voda, znači cugarno se puni s izvornom vodom kad pa se razređuje. Srađe, slaže cijela baza. Da, da, da. Koja nalazi u pipi kod čovjeka na tih 900 metara.